70 ljeta, i toplih i hladnih, i s medom i s jedom. Bijah sin, pa otac i djed, sve redom, kako to nosi ljudska sudba kleta. Učih od Elifa, pa bukvari dva pu dva, France i Deutsch i kraljeve slavne, lingua latina i carevine davne, ali jedno nikad ne naučih ja. U vrtlogu vječnom istina i laži, jači se pita, samo sila važi. U djetinstvu nosih mahalom kurbane, gurabije mijenjah za šarena jaja, Meho, Vlado, Mošo, bijehu školska raja. 45 ljeta s danom dijelim dane, ljubav rodi djecu, silnik sije mržnju, a ja skupljam kuvet i unuke gledam, Mersada i Lolu rastaviti ne dam. I sad ne znam da li bih pjevao ili plakao, za oboje 300 poriva već ima, narasla da prsne guta pod rebrima, sjatile se vrane zlo i najopako. Ne, ne vrijedi pjesma, a još manje suze, ne dajmo dušmanu što nam silom uze. Bili su nam drugovi, sugrađani, susjedi, zvali smo se komšo, kume, jaro, prika, braća jednog roda, jednak hljeb i voda, munara i zvonik, zajednička slika. I šta bi odjednom nakon toliko ljeta? Zaprijetiše smrću, ne možemo skupa, te nas biju, pale, ruše, kolju, sile, gone čitav narod pred očima svijeta. Pa sad kako nazvat to nemilo mile? Istrošena sva su imena i riječi, agresor, ubica, koljač, krvnik, katil, palikuća, zlotvor, silnik, dželat, džahil. Ne, sve je to malo, zločin je još veći. Zar je samo zlotvor onaj što zaprijeti da će nestat butum jedan narod cijeli? Kakav je to dušman što s dalekih brda topovima prži i svoju pravdu dijeli? Domove nam ruši i kasapi djecu. Jel dovoljno ime koljača ubice što čarapom crnom krije svoje lice i ne smije prići branitelju s puškom da se ogledaju na megdanu muškom, već u zbjegu gladnom starcu sječe prste, izgurenoj nani urezuje krste. Zar je pljačkaš samo ili palikuća kad pokupi blago, pozatvara vrata, pa zapali kuću i čeljad još živu? Je li krvni katil pod imenom pravim, dok na Drinskom mostu lokve krvi gaca, ja koroče trga sa majčini grudi, za nožice hvata i dok ona ludi, razbija mu glavu, u vodu ga baca. Krvolok i silnik, slabi atributi, jer dok grlo sina reže čelik ljuti, dok beščaste čerku slovom svoga reda roditelja vežu, mora sve da gleda. Slabe su mi nemoćne riječi i imena, pa prizivam u pomoć glas ognjišta pusta. Slušam, šta bi rekla rahmetli mi nena, da riječima grdnim ne pogani usta. Kao da je gledam, tiho suze roni, pa uzdahne bolno. Eh, anamo oni.